Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu Zlatnu dolinu, poljoprivrednu emisiju Vinkovačke televizije. Ostanite s nama i pogledajte što vam donosimo u sljedećih pola sata. Prinos i kvaliteta pšenice ugodno iznenadili, cijena druga priča. Održano natjecanje orača Vukovarsko-srijemske županije pobjednici iz Bošnjaka. Kukuruz šećerac sa slavonskih polja na Jadranu puno skuplji, zarađuju najčešće otkupljivači i to znatno više od proizvođača. Sve više ulaganja u lovišta diljem Vukovarsko-srijemske županije. Strahovalo se zbog vremenskih prilika, no i prinos i kvaliteta ugodno su iznenadili. Voljeli bi ratari kada bi tako bilo i s otkupnom cijenom, no to je već druga priča. Na tu temu razgovarali smo s predsjednikom Hrvatske poljoprivredne komore, Matijom Brlošićem. Iako je godina bila sušna, te su poljoprivrednici Slavonije i Baranje s razlogom strahovali za prinos pšenice, kvaliteta, no i prinosi su bolji od očekivanog. Oni se kreću negdje od 4,5 do 7 tona, držat će se, ja vjerujem da će negdje oko 5 tona biti prosječni prinos, gdje smo na početku žetve procijenili da će to negdje biti oko 4,5 tone. Dakle, s obzirom na povećani prinos, sigurno da ćemo imati negdje oko 150 do 200 tisuća tona pšenice viška, koju će trebati izvesti, koju će trebati maknuti sa našeg tržišta, jer ako bi ona ostala tu, ona će za 3-4 mjeseca napraviti problem, doći do cijene, pada cijene, s time i brašna i sve što se uz to veže. Što se pak tiče cijene ponuđene od strane otkupljivača od 1,35 kune, iz Hrvatske poljoprivredne komore poručuju kako razloga za zadovoljstvo nemaju. Ne možemo nikako biti zadovoljni, jer evo u okruženju cijene su daleko, daleko iznad toga. Krenuši od Mađarske preko 1,60 kune, pa tamo Francuska, Njemačka gotovo do 2 kune, Turska preko 2 kune, istočni susjedi oko 1,60 kune, dakle konstatiramo da je u Hrvatskoj trenutno najniža otkupna cijena u Europi. Zašto kod nas je toliko niska, evo, a u ostatku Europe do 2 kune? Pa evo, očito su određeni otkupljivači sjeli i dogovorili se da bi to ove godine trebalo biti tako. Izašli su zajedno sa istom cijenom, što znači da je dogovora ipak među njima bilo. Pravdajući se da možda cijena kasnije ne bi pala, da oni ne bi izgubili puno, jednu godinu jesu izgubili, ali su sve ostale godine zaradili. Brlošić tvrdi kako bi bilo realno da je na koncu bila cijena 1,45 kune, posebno ako se u obzir uzme ovogodišnji dobar prinos, no seljake pritišću dugovi, krediti, stoga neće imati velikoga izbora, ostaje im eventualno mogućnost skladištenja. Mogućnost skladišnice ove godine bi itekako bila dobra, jer bi seljaci vjerovatno zaradili, ali nažalost ne bi bila to Hrvatska, ne bi to bila naša svakodnevnica da ministar prije 2 mjeseca nije izjavio da zaštitna cijena nije više 1,05 kune nego 75 lipa. A što to znači? To znači kad bi seljak ostavio svoju pšenicu u silosu, došao sa skladišnicom u banku, banka bi mu, da je ostalo po starom, dala 1 kunu za tu pšenicu, ovako može dati samo 70 lipa i dolazi se u poziciju da niti skladišnica ove godine, što se tiče obiteljskih gospodarstva, veseljaka, vjerujem da neće biti uopće niti pokušavana da bude iskorištena. Pored financijskih problema seljacima na ruku ne ide pojava smrdljive snijeti, slučaj koje, kako su mediji izvijestili, zabilježen na više mjesta u Slavoniji i Baranji. Na sreću doznajemo, količine zaraženog uroda nisu alarmantne. Ipak stručnjaci su upozorili kako je riječ o opasnoj zarazi koja se lako širi sjemenom, zrakom, pa bi samim time postala prijetnja površinama velikog broja seljaka. Ona se pojavljuje kao i svake godine, nisu to neke znatnije količine, ali medijski je dosta diglo prašinu. Očito je nekom bilo u interesu, ne znamo točno kojem, možemo samo pretpostaviti zašto se to toliko diže. U Osijeku je prije nekoliko dana bio sastanak, mislim da evo i dobrovoljac se javio koji je to plasirao u javnost. Brlošić drži da takvi istupi pojedinaca i dizanje prašine nipošto ne idu na ruku poljoprivrednicima s obzirom da je u tijeku izvoz pšenice. Ta pšenica mora završiti na vanjskom tržištu. Bojim se da ne bi možda došlo do nekog zastoja zbog takve vijesti, a zašto se ona pojavila, tumačenja su različita,
oplemenjivači i dorađivači tvrde, u početku su krivili Hrvatsku poljoprivrednu komoru, što apsolutno opovrgavam. Hrvatska poljoprivredna komora nikada nije bila za tavanušu, za sjetvu tavanuše. Ona se zauzima za farmersko sjeme, a to je izuzetno velika razlika. I danas i sutra i u buduće ćemo također tražiti farmersko sjeme, a to svi seljaci trebaju znati. Jer je između ostalog zastupljenost farmerskog sjemena u Europskoj uniji 50% i više. Niti je cilj nama kao Hrvatskoj poljoprivrednoj komori da te snijeti bude na godinu, a mislim niti bilo kojem seljaku, ako se kod bilo koga pojavi, on mora znati da će on snositi sve posljedice, da će on sve to morati platiti, da će ga to izuzetno skupo izaći. I još jednom, evo napominjem, svim seljacima koji o tome razmišljaju, neka svoje sjeme naprave da bude farmersko sjeme. A to znači da ga moraju pročistiti, očistiti od korova i kemijski zaštititi fungicidima, da ta pšenica kada dođe u jesen u zemlju ne razboli se od upravo ovoga patogena koji je izrazito otrovan. Do nove sjetve pred seljacima je ponovno neizvjesno razdoblje. Proljetne kulture u iščekivanju itekako su upitne s obzirom na razdoblje visokih temperatura i izostanak padalina. U istočnim dijelovima Hrvatske, Baranja, dole Virovitica, Donji Miholjac, dakle tla koja su pjeskovita, dio Đakovštine, koja evo nažalost možemo već konstatirati da na pojedinim parcelama kukuruza neće biti žetve, soja je izuzetno u teškoj situaciji i jesen je ono što nam na neki način sigurno će dovesti do toga da ćemo barem u istočnom dijelu Hrvatske proizvesti gubitak. Ostaje tek nada da će poljoprivrednici od kakve takve zarade od pšenice uspjeti poravnati račune. Sretni će biti, nadodaje Brlošić, ukoliko se godina završi na nekoj približnoj nuli. Održano je 10. natjecanje orača Vukovarsko-srijemske županije, sudjelovalo je 13 natjecatelja, 3 s plugovima premetnjacima i 10 natjecatelja s plugovima ravnjacima. Ocjenjivalo se niz elemenata, u obje kategorije pobijedili su orači iz Bošnjaka, Josip Vinković i Ivan Jovanovac. Antuna Golubovića iz Đurića da se okuša i na 10. natjecanju orača nije omela ni vrućina, a ni dalek put. Traktorom iz Đurića do Komletinaca trebalo mu je gotovo 2 sata vožnje. Za razliku od drugih natjecatelja, Antun se natjecao s traktorom starim 41 godinu. To je moj old timer, našalio se. Nije ništa teško, da, jer to je jedan put godišnje i ko ima volju i želju za otim i ko nešto malo zna, njemu nije teško. Bez obzira na sve poslove i obaveze kod kuće koje se sada posle žetve događaju, uvijek se izdvoji 2 dana vremena, jel? Dan prije za trening i danas evo, smo tude i tako. Nama to nije uopće teško. Natječete se sa najstarijim traktorom. Tako je, moj traktor je ovdje najstariji, skoro je u kategoriji oldtimera, 41 godinu je star. I sad kad me pitaju za nove traktore i za klime, onda ja ovako kažem, kod mene klima radi, ljeti grije, zimi ladi u mome stroju. Međutim, ovaj traktor je prije 2 godine bio prvak u Bošnjacima i bio je na državnom natjecanju u Suhopolju, zajedno smo sudjelovali, tako da može se napraviti sa starim strojom samo ako se malo ima želje, volje i ako se zna. Vaše viđenje ovog natjecanja? Pa ovo natjecanje je prvo kao jedna edukacija, znači svih ratara gdje dobivamo informacije iz prve ruke iz poljoprivredne agencije koja je organizator toga svega. Drugo, na kraju krajeva bude tude i druženja kao što vidite, jel? Tako da mi nismo sad tu nešto previše zagriženi, svi mi volimo pobijediti. Ali mislim tu, većina nas je tu stari znanci koji je meni ovo 6. godina za redom, tako da se mi svi već znamo, nije ono, znate, neki ljudi bi došli, međutim pojedince je strah kad neko vam 13 ocjena iz oranja, 13 elemenata se ocjenjuje, kada vam neko to uzima u obzir, jel? Kaže, znam ja orat, pa da, znam, mi svi kod kuće, ali da, treba pokazati ovdje, jel? Tako da, to je to, nema. Jeste zadovoljni, evo, prva disciplina je već napravljena. Prva disciplina je gotova, zadovoljan sam 90%, malo mi je pravac utek, ovo je brazda, je čista, što je bitno. Biljni zaostaci su zaorani, sve je po propisu, međutim, tlo je tvrdo, plug ide na jednu stranu, traktor na drugu, ipak ovaj traktor stari, daje novi, bilo bi puno lakše, međutim,
Evo, ja sam zadovoljan. Luka Matajić iz Drenovaca 4 puta bio je prvak na natjecanju orača Vukovarsko-srijemske županije. Više od pobjede, bitno mu je sudjelovanje. A ako se pobjeda dogodi, zadovoljstvo je tim veće. Iz Drenovaca do Komletinaca trebalo je poprilično vremena. Pa, jedan sat. Ko voli, njemu je teško. Tako da meni nije teško, ja bi išao svugdje, di god. Ne znam, di da je dalje, ja bi išao. Tako da, ko voli, njemu je teško, nigdje doći. Koliko treninga prije natjecanja? Pa onako, ne baš puno. Suho je dosta i tako da ne vrijedi je, isto i vam i tamo, tako da ne baš puno. Je. Par dana pomalo i... Ovdje ovo natjecanje, osim što ima natjecateljski karakter, dosta se toga i nauče. Na kraju stručnjaci upozore gdje se griješi. Da, kako ne, nauči se dosta i to je veliko iskustvo za mene i ja mislim i za ove dečke sve, tako da puno se nauči. Inače ste ratar? Da, da. Koliko zemlje obrađujete? Imamo 100 hektara. Ja i star i vrat. I koliko primjenjujete znanje koje ste evo stekli na ovim natjecanjima, ako ste negdje pogriješili pa vas upozorili? Pa ne baš puno. Ovo je školsko natjecanje, mi znamo, naučili smo i onda posao. A ovak za takmičenje to po njihovim propisima i po svemu njihovom. Sad mi kod kuće posao. Dobro. A što znači dobro zaorana brazda u poljoprivredi? Pa znači puno. I urodi, ja mislim, i drži vlagu i sve, da puno znači. Nema traktor klima? Nema. Nije teško? Da, nije teško, jer kad se voli nije teško. Da je s plugom i traktorom vješt, Bošnjačanin Josip Vinković imao je prigodu pokazati na državnom natjecanju prošle godine. I ove godine odlučio je natjecati se prije svega jer se dosta toga i nauči. Pa da, pokušavam se ponovo, eto, sve to radi druženja, radi promicanja oranja i da, eto, družimo se, da ima nas tu nekoliko ovim premetnjacima, malo više ravnjacima i zanimljivo je. Samo, eto, da još mladih ljudi više da se uključi, bilo bi još ljepše. Dobro zaorano, dobro otvorena brazda u tehnološkom procesu, što znači? Pa, zaorana brazda dobro u tehnologiju, znači da je bolja kultura svaka. Oranje je bit svega, jer neće nijedna kultura ne voli ako se loše radi. Znači, treba dobro porat pa će dobro i uroditi. Jeste trenirali? Jako malo ne stigne se ovoga trenirati. Tako. Nešto je to znanja od godina, već se dolazi pa eto nešto se malo prisjeti i tako. Mi na ovom natjecanju od prije 3 godine koristimo svjetska pravila. Znači, ore se po pravilima Svjetske udruge orača. Pravila su različita za natjecatelje sa plugovima ravnjacima i za natjecatelje sa plugovima premetnjacima. Plugovi, oranje sa plugovima premetnjacima je puno teže, puno zahtjevnije i rigoroznija su pravila. Tako da, evo, može se vidjeti po prijavama da imamo samo 3 natjecatelja sa plugovima premetnjacima, a evo ove godine imamo 10 natjecatelja sa plugovima ravnjacima. Tko može biti natjecatelj? Pa natjecatelj može biti, u principu, tko želi, ali uvjet je da ima vozačku dozvolu za traktor. Dakle, da je osoba sa vozačkom dozvolom i da je član udruge naše županijske udruge orača. Imamo jako dobre natjecatelje, tako da se ja nadam da bi mogli, ako ne ove godine, ali iduće godine, dati uspješnog natjecatelja koji pobjedom na županijskom natjecanju ide na državno natjecanje, a pobjedom na državnom ide na svjetsko. Ove godine domaćin svjetskog natjecanja je Hrvatska. Održat će se u rujnu u Biogradu na moru. Državno pak nešto ranije u Sinju. Sudjelovati na svjetskom natjecanju znači i dobro se pripremiti. Bitni su elementi oranja koji se ocjenjuju. Ima nekoliko elemenata, od toga su 4-5 elemenata najbitnijih i svi treninzi koji su se do sada radili, prvo su se dakle zasnivali na principu da sva oprema, mi smo dosta uložili ove godine u opremu, koja je vrlo bitna naravno za oranje, što je bolja oprema, što je više opreme, to se mora više naravno s tom opremom i trenirati. Održali smo do sada 2 treninga gdje smo dakle posvetili pažnju baš na korištenje te opreme, vidjeli smo što je nedostatno, što je dobro se pokazalo i sad imamo konačni zadnji trening koji će biti negdje oko 20 dana gdje će se svi elementi dakle uvježbavati, rutina, da se naravno ti elementi što bolje izvedu i da se dobije što bolje ocjene. Gdje su hrvački orači u odnosu na svjetske i tko je najbolji u svijetu?
Pa što se tiče najboljih svjetskih rodača, to nam uglavnom dolaze iz zemalja, dakle Europske unije, naravno to su Engleska, Irska, Austrija. Nekad znaju odskočiti i domaćini koji su negdje pri sredini, recimo prije 2 godine su najbolji orači bili u Novom Zelandu koji su imali dosta vremena za treniranje. Što se tiče hrvatskih orača, dakle mi lagano se spuštamo prema sredini svjetske elite oračke i vjerujem da ćemo ove godine baš iskoristiti i domaćinstvo i naravno uz sve treninge koje imamo spustiti se možda ispod sredine svjetskog oranja, odnosno doći možda u top 15 svjetskih orača. Suci nisu imali lagan posao jer trebalo je sagledati sve elemente kako bi ocjena bila realna, a ocjenjivalo se nekoliko elemenata. Ocjenjuje se prvo otvaranje prvih brazdi, gdje se ocjenjuje pravac, čistoća brazde, dalje ide naor, razor, dakle zadnja brazda. Brazde moraju biti sve jednake, lijepo nalijegati jedna na drugu. Žetveni ostaci moraju biti zaorani, dakle ne smije biti vidljivo strnište slame i trave, ako se ore na travi. Kao što sam rekao, ne smije biti rupa, površina mora biti ravna, dovoljno sjetvenog sloja za predsjetvenu pripremu tla i to su neki glavni elementi u oranju. Je li teško? Teško je. Suša je, zemlja je vrlo tvrda i bit će svakako problema da plugovi uđu u zemlju, lemeši moraju biti oštri, crtala moraju biti oštra i neće biti lagan zadatak. Neće oračima, ali neće ni vama u prosudbenoj komisiji. Neće biti nama lak zadatak, nama je uvijek težak zadatak izabrat i trudimo se da budemo uvijek najbolji. Tako da smo prošle godine imali, u stvari certificirali suce u Hrvatskoj, da imamo jednu razinu suđenja, da to dovedemo na jednu razinu, da to bude kvalitetno, da bude objektivno i da najbolji ljudi pobjede, da idemo najbolji ljudi na državno natjecanje, odnosno da najbolji ljudi kasnije idu na svjetsko. Suorganizator 10. natjecanja orača bio je grad Otok. Veliki broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i pravnih osoba djeluje na području grada Otoka. Dakle, ljudi koji se bave poljoprivredom. I danas je prilika vidjeti onu vještinu koju ti ljudi imaju u oranju. Oranje je, koliko god to nekom izgledao, jednostavan posao, ali u isto vrijeme i vrlo složen posao. I danas će se vidjeti u stvari koji su to najbolji. Ono što danas možemo vidjeti modernu mehanizaciju, moderne traktore, moderne plugove i danas je oranje ipak u odnosu na nekadašnja vremena puno jednostavnije i puno lakše se obavlja nego prije, vjerojatno time i puno kvalitetnije. Nama je drago kao suorganizatorima da smo pomogli jednoj ovakvoj manifestaciji i da smo evo malo popularizirali ljude koji se bave poljoprivredom, posebno obiteljska poljoprivredna gospodarstva. 10. natjecanju orača Vukovarsko-srijemske županije odazvalo se 13 natjecatelja, 10 koji su se natjecali s plugovima ravnjacima i 3 s plugovima premetnjacima. Osim što je veliko zanimanje za natjecanje na ovoj manifestaciji, isto toliko budi pozornosti i među onima koji dođu pogledati koliko su s plugom vični natjecatelji. Pomno se prati sve što se radi, bilo da je riječ o komisiji ili natjecateljima. KVS vam predstavlja vrhunsku njemačku selekciju sorti hibrida uljane repice. Tassilo, Triangle, Turan, Traviata, Hibrirok, Remi i Komando. Pronaći pravu djevojku možda nije lako, no pri izboru uljane repice uvijek sam siguran. KVS, specijalist za sjeme. Ljubica Dretvić iz Gradišta godinama proizvodi kukuruz šećerac. Uspješno joj ide prodaja na županskoj tržnici. Ipak bez problema nije ni ova poljoprivredna proizvodnja, a zadaju ih otkupljivači. Više u prilogu. Kukuruz je Ljuba posijala na više površina, ukupno na 2 jutra. Nekoliko sorti sije oduvijek i to provjerene, s kojima je do sada bila zadovoljna. Sorta imam sudance, to je malo ranije, imam Gold Cup koji je nešto malo kasnije, koji tek sad pristiže. Upravo kako bi bila aktualna, pomno bira sorte koje sije jer tržište je probirljivo i na to se mora paziti, ustvrdila je. Među prvima je kupcima ponudila kukuruz za kuhanje. Pa početkom, negdje polovinom 6. mjeseca.
Da, već smo jednu turu obrali, znači već je taj prošao što smo imali ranije, sad nam dolazi ovaj drugi. Cijena u početku? U početku je bila 3 kune, sad je pala na kunu, kunu i po kako ko. Zašto kukuruz šećerac? Pa evo, jednostavno nema puno tako oko njega, ono, nije zahtjeva, ne ove godine malo specifično, pošto je suša, pa je malo nešto i prinosi su loši, ali uglavnom lakše s njime nego što moramo s paprikom ili ne znam, nije zahtjeva toliko. Ali je zato zahtjevno osigurati tržište i sigurno kupca te prodati mu veće količine. A urod zna biti ovisno o godini i itekako dobar. Joj, bude ga jako puno. U biti računate na svaki, znači ovaj rani bude po jedan klip, na ovim kasnim sortama bude nešto, nekad i dva, ono ubere se, zavisi kakva je godina. Ako je kišno, onda bude po dva, ako ne, onda jedan. Uspijete li ga prodati? Pa uspijemo dosta, nešto malo na veliko, radili smo za jednu trgovačku kuću u stranu, pa tu malo bilo je problema sa naplatama i probirom robe i što ja znam, onda smo prestali sad većinom sve na tržnicu. Što kažu kupci? Pa oni su pretežno zadovoljni, ono, bude. Nekad kad ne možemo prodati malo nešto i poklonimo i tako da uglavnom da se rešavamo, da nam nije, nemamo neke zalihe. Ono što ljuti Ljubicu i zbog čega nije pronašla kupca za kojega će kukuruz raditi na većoj površini jest otkupna cijena. I to je najveći problem. Oni vam daju kunu, ne znam, prodaju na pijaci po 3, zahtijevaju da oni više zaradu nego vi koji proizvodite. U tom je najveći problem. I teško je naplatiti, uvijek se morate s njima. Bacio sam voliko, hoće da ti odbije, nije dobro, ovo, ono, uvijek nešto se dogodi da uvijek vas zakinu za jedan dio. Pa najviše me to ljuti. Recimo na moru ovakav jedan klip košta 12 kuna. A oni koji kupuju od nas na veliko traže po kunu i po do 2 kune po komadu. A zašto da on zaradi 10 kuna, a mi samo koji se bavimo, koji smo dan noć na ovoj njivi i to sve ne dobijemo maltene ništa. Nemamo toga ništa zarade. Tržište je problem, zato sam i s njom u kooperaciji, jer ipak i ja pomažem da prodaje, da riješi to svoje. Uz moju malu površinu koju ja isto imam šećerca, njoj pomažem da i ona riješi to svoje robu. Uzgojiti ga nije lako, još je teže, ne upotrebljavate li sredstva, već nastojite okopati ga, kao što čine. Nije potrebno reći koliko se truda uloži. Pa evo, recimo posimo mašinom, onda ne tretiramo ničim, ne špricamo ga, nego ga okopamo 2 puta, ono, prošpartamo, okopamo i ako treba zaštititi od ovih insekata, to zaštitimo, ovako drugo nema. Znači okopano, u biti 2 puta je kopanje i tako da. Branje na koncu, treba ga i pobrati, treba u 2 sata na plus 40 ući unutra, brati i to sve grebe, žulja, sve. Znamo kako je kroz kukuruz prolaziti, treba ga nabrati. Koliko je on rentabilna proizvodnja? Pa čujte, proizvodnja je rentabilna. Daleko od toga da to nije rentabilno, ali ipak treba i tu dosta i rada oko toga. Snalazi se ovo dvoje proizvođača, posebice Viktor. Branje na koncu, treba ga i pobrati, treba u 2 sata na plus 40 ući unutra, brati i to sve grebe, žulja, sve. Znamo kako je kroz kukuruz prolaziti, treba ga nabrati. Koliko je on rentabilna proizvodnja? Pa čujte, proizvodnja je rentabilna. Daleko od toga da to nije rentabilno, ali ipak treba i tu dosta i rada oko toga. Vi se ipak snalazite, pa onda evo sami kuhate kukuruz, prodajete ga i na taj način eto doprinosite uz onu redovitu prodaju na tržnici. Jeste, da. Da, bavim se s tim, kažem, u svoju, što imam ja, imam manju parcelu nego gospođa Ljuba, uz svoju ja njoj isto pomažem. Razlog tome je što se kupuju na komad, pa valjda kupci misle ako plate komad kukuruza kunu da onda mora biti i što veći. Uostalom, u trgovini je uvijek jedna strana oštećena. Kako je krenio, jedemo dosta. Naravno, moj sin, on po 4-5 komada pojede. Jesu, zato što su lijepi, slatki i mladi, sad su najljepši. I do kad će se prodavati? Pa dok, ne, do zadnjega. Samo negdje do rujna. Pa neće biti do tada, jer otiće to, sve će otići. Nadamo se da će sve otići. Je li se dogodilo da ne ode kukuruz i što onda s njim? Ode. Što god se skuha, sve ode. Ako se slučajno šta vidi se da će ostati, onda damo, rekla je gospođa Ljuba, damo ono sirotnji, ajde baš da nismo na šteti.
Uz kukuruz Ljuba proizvodi povrće i lubenice. U obitelji se isključivo živi od onoga što proizvedu u polju. Svi rade i svi žive od slavonske crnice. Svi u obitelji radimo, radimo jako puno i po ovoj vrućini i svakako, uglavnom nekako se kotrlja. Živimo isključivo od toga, nemamo nikakvih primanja, nemamo ništa. Dan započinje, pogotovo ovaj ljetni. U pet, ujutro u pet, evo recimo jučer smo pripremali robu, od pet do pet popodne. Po toj vrućini već nam je bilo ono da svisnemo, ali morali smo, takav je dan i gotovo. Drugim danima inače se dignemo u pet pa do jedan, pol dva, kako kad, onda opet malo odmorimo pa popodne, a od kad su priprema onda nemamo odmora, moramo po cijeli dan jer je jako puno robe, treba se spremiti. Kada se završi jedan posao, krene se u drugi. Tako je to u poljoprivredi, dodala je Ljuba, pokazujući nam površinu pod rajčicom i paprikom. A to je već za neku drugu priču, priču o njoj kao proizvođaču povrća kojega proizvodi u znatnim količinama, u plastenicima i na otvorenom. U lovišta diljem Vukovarsko-srijemske županije sve se više ulaže. Njihov potencijal kani se sve intenzivnije povezati s turizmom, a toga su sve svjesnija lovačka društva s ovog područja. Divljač, odnosno lov, jedno je od dobara koje je od visokog interesa kako za Hrvatsku, tako i za Vukovarsko-srijemsku županiju. Osim očuvanja prirodne ravnoteže, brige o fondu divljači, svakako da je ova grana zanimljiva i u turizmu. Toga su svjesna i lovačka društva s ovog područja koja iz godine u godinu sve više ulažu. Lovci ozbiljno investiraju, puno bolje uređuju svoja lovišta, odnosno sve što je profesionalno lovno gospodarskim osnovama u zadnjim godinama. K tome rade na legalizaciji svojih lovačkih domova. Vidim da i odnose koje su stvorili unutar lovačkog saveza, da to dobro sve funkcionira i sa stanje lovstva možemo biti zadovoljni. Na kraju krajeva ni inspekcija, zato zadužena za prošlu godinu, nije dala niti jednu primjedbu ni za jedan postupak. Mislim da je sve u redu. Slavonski ravničarski te valoviti srijemski krajolik, bogati šumom, idealno su stanište za brojne vrste od jelena, srndača, vepra pa sve do sitne divljači. Tim bogatstvom izvrsno se gospodari jer činjenica je kako u prošloj godini inspekcija nije pronašla niti jednu zamjerku u radu lovačkih društava, a kada je riječ o krivolovu... Uvijek ga ima, budimo iskreni, ali evo nije evidentiran. Dakle, krivolovci su vješti ljudi. U Vukovarsko-srijemskoj županiji s 53 zajednička lovišta postoji potencijal za usmjeravanje turizma u ovu granu. Svakako da možemo više, ali evo, dobra je praksa stvorena da zakupci državnih lovišta to sve bolje čine. Nažalost, kod udruga koji je čak 53, u zakup 53 zajednička lovišta, ipak to zahtjeva neke ozbiljne investicije, bolju organizaciju, postizanje nekih standarda, tu ide malo teže, ali vidim da imaju ozbiljne namjere i vjerujem da će u nekoliko godina moći izvijestiti da imaju prvih uspješnih pokušaja. I dok lovačka društva još traže modalitete na koji način obogatiti svoju ponudu, privatne osobe koje su ušle u zakup, taj dio puno brže prolaze s obzirom na veći kapital. Oni plaćaju puno veću cijenu nego pojedinci, odnosno nego lovačke udruge. S druge strane, oni i ozbiljno investiraju. To su u pravilu ljudi sa realnim kapitalom koji je stvoren izvan biznisa lova, ali ga pretaču u lovište, dakle, budimo iskreni, u našu prirodnu osnovu. Mi smo s tim zadovoljni. Na kraju krajeva, dio toga novca koji oni uplate pripada i županiji, njega ponovno distribuiran za razvoj drugih aktivnosti u lovstvu cijele županije, čini mi se dobro. A koliko je takvih ulagača? 20 je zakupaca državnih lovišta na prostoru naše županije, s tim da su dva državna lovišta, dakle Spačva, kao najveća državna lovišta, su ulažiti u koncesiji kod Hrvatskih šuma. I dok je lov više manje dobro zakonski reguliran, u ribolovu se još traži najbolji modalitet. Iako ova grana nema prepreke poput dobnog ograničenja, a ima i puno veću ulogu u zaštiti okoliša, još uvijek je dosta spornih, a otvorenih stavki. A ribolovci su masovniji, preorganizirani, nemoj tako reći, ali temeljni ciljevi još nisu uvijek postignuti. Možda je kod njih malo problem i u toj zakonskoj regulativi. Naime, lovci su puno utjecajniji ljudi, na kraju krajeva i ljudi sa puno više kapitala. Ali evo, mislimo da je došlo vrijeme da se ribolovci bolje organiziraju, jer oni mogu u svoje članstvo, u svoje aktivnosti uključiti i puno mlađe generacije, dakle ne punoljetne osobe, mogu i invalide, dakle i marginalne skupine uključiti. Mislim da je došlo vrijeme da se puno ozbiljnije radi sa ribolovcima. Na kraju krajeva, oni su
čini mi se i odgovorni spram okoliša, jer oni izravno ovise o kakvoći voda i okoliša gdje se bave svojim aktivnostima. Mislim da će današnja skupština, zasjedanje i vrijeme koje je pred nama više pozornosti podariti upravo ribolovcima. Tako na našem području osim sportskog ne postoji gospodarski uzgoj ribe unatoč iznimnom vodnom potencijalu od Save, Bosuta, Vuke i Dunava do Virova i brojnih akumulacijskih vodnih površina. Tako dok se ne riješe problemi s gospodarenjem slatkovodnim ribnjacima i neuređenosti tržišta, ovaj potencijal i dalje će ostati tek potencijal. Priča po priča i stigli smo do kraja još jedne poljoprivredne emisije Vinkovačke televizije. Uz novu Zlatnu dolinu budite točno za tjedan dana. Hvala za pozornost i doviđenja.